Pozdrav još jednom. Nakon što smo aktivirali tijelo i dobro se oznojili, radit ćemo i vježbe disanja, znači dijafragmalno disanje. Znači pozicija je na sjedalici, tijelo je opušteno, ruku ćemo staviti na trbuh, udah ide na nos, napušemo trbuh i izdah vraćamo trbuh u početnu poziciju. Napravite 10-ak disanja. Sljedeća vježba je slična, znači jedna ruka na trbuhu, druga na prsima, radimo isti zadatak. I treća vježba nam je, znači ruke držimo oko glave, križimo prste, znači na udah punimo trbuh, na izdah idemo rukama gore i vraćamo ih ponovo u početnu poziciju. Evo, gotovo. Znači te 3 vježbe, gledajte po 10 ponavljanja u 3 serije. To je bilo sve. Pozdrav!